Dobro jutro, dragi gledatelji. Lijep pozdrav svima vama koji se budite ovako rano u našem društvu. Vidite da vas magla zbuni, probit će sunčeve zrake tijekom dana i nadamo se i onda dobrom raspoloženju. Što vas sve očekuje kada je pitanje vrijeme, saznaćete za otprilike 10 minuta, a što vas sve očekuje u našoj emisiji, saznaćete odmah. Dobro jutro, pogledajte kako nas varaju na bankomatima. Doznajte što je tjeta iscjeljivanje. Što nam donosi pomorska prognoza? Epidemija šaha u školama. Kako snimiti svoj film? Javljamo se iz Zadra. Alternativni izvor energije, proizvodnja peleta. Pripremite teleće odreske. Posjetite s nama sajam oldtimera. Što je novo u svijetu filma? Jeste li kad igrali šah? Znate li da je rujan mjesec šaha? U Dugovama osnovnoj školi duga je tradicija bavljenja šahom još od 70. godina. Počeši kao nastavna aktivnost, htjela sam reći nije tjelesna, ali onda sve do priprema učenika za natjecanje od gradskih pa sve do državnih. I bili su u tome jako uspješni. Međutim, onda je negdje 90-ih sve stalo i mnogi su bili tužni i pitaju se zbog čega je to tako. Čini mi se da nam predstoji opet svjetla šahovska budućnost, jer večeras u 18 sati u Zagrebačkoj knjižnici Dugave bit će predstavljena knjiga Školska šahovska epidemija, a u istom prigodom i izložba. Ako dugo niste igrali šah ili mislite da je to dosadna igra, predomislit ćete se nakon ovoga. Koncentracija, pozornost, tišina, učenje. O ovim četirima pojmovima sigurno sanjaju svi profesori, a profesor Brdal od svojih učenika dobiva ih na pretek. Kako se postaje dobar šahist? Pa moraš puno učiti i vježbati. A s kim ti vježbaš? S tatom i bratom. I nekad i sam igra. Aha. A reci mi, ko tu pobjeđuje najviše? Ja sam kao mala, kad sam išla u vrtić, igrala sa dedom šah. I to mi je uvijek bilo kao nešto posebno, jer to meni razvija mozak. Prije 15 godina ovaj profesor povijesti i geografije počeo je predavati u osnovnoj školi Dugave. Doznavši kako škola ima dugu šahovsku tradiciju i sam strastveni šahist, odlučio je krenuti iznova. Krenuli smo sa onako igricama, dakle, gdje je bilo ono čovječe ljudice s druge strane, ali nismo imali ni opreme ni ničega. Evo, ko što sad vidite, sad je to već ima nas i dosta, imamo i opreme i svega. Dakle, recimo da smo napredovali unazad za tih 15 godina. Šah je neiskorišten u odgojno-obrazovnom sustavu, a koristi od njega su višestruke. Prvo što meni pada na pamet, evo što vi možete vidjeti, dakle, tu ima i djevojaka i dječaka, dakle, ravnopravnost spolova. Drugo, ovdje kod mene ima i male djece i veliki, dakle, od drugog do osmog razreda mogu ravnopravno igrati, što im, recimo, pruža tu jednu natjecanje i uprkos toj razlici u godinama. Drugo što je za mene važno, dakle, ja znam nekad tu, evo, na ovom šahovskom garnituri za slijepe igra s njima šah, pruža isto tako mogućnost da oni igraju sa osobama sa invaliditetom. Toliko događaja, natjecanje malih šahista, natjecanje tata i mama, zanimanje učenika, navelo ga je da sve stavi u knjigu Školska šahovska epidemija. Drugi dio knjige posvećen je teoriji i praksi odgojno-obrazovnih mogućnosti šahovske igre, jer šah se, on tvrdi, može provući kroz sve nastavne predmete u svim razredima. Mene je iznenadila moja kolegica iz glazbenog koja mi je skrenula pažnju, to je bio predmet za kojeg ja nisam mogao naći neku poveznicu, onda me ona prosvjetila da su tipke na svim tipkajućim instrumentima, imamo da reći tipa klavira, su crno-bijele.
plesovi plešu se u paru. Sad ima toga još iz hrvatskog, iz geografije, iz povijesti. Evo kod mene ima gdje se uči o Indiji, tamo šah gdje je nastao. Uči se u Arapima koji su proširili šah. Za mene šah je jedna lijepa igra koja je zanimljiva i ima dosta razmišljanja i milijun kombinacija. Vita i ja se natječemo od trećeg razreda. Najvažnija postignuća su nam deveto mjesto na državnom natjecanju, drugo mjesto na gradskom i mnoge medalje sa mikroni skupa i raznih natjecanja. Šah je u gotovo 30 zemalja nastavni predmet. Posljednja koja ga je uvela kao predmet je Moldavija. Iako kod nas za sad nema preduvjeta za tako što, kao dodatna aktivnost, dodaje profesor, može ove sekunde zaživjeti bilo gdje. Tome će nada se pomoći i njegova knjiga, ali i entuzijazam njegovih učenika.